Zašto je prva scena na Vaskrs ujutru, na onom jutranju, sve pogašeno, samo... sjetim se tako... Mitropolit izlazi u manastir, u Cetinskom izlazi svijeće, onda svi prilazimo i palimo te svijeće. To je ta, dakle, svjetlo svješnog života koje kad se čovjek pričešćuje i kad živi se to tajinski crkveno, onda se on ne boji, on može preko groblja.